Vidi vraga. Kada ste, u kojem to trenutku postali katolik? Mene mater tako odgojila. Onog momenta kad su me moji Franjevci i Ružići makrstili. To znači isti dan kad sam se rodio. Pa toliko bi trebali znati o vjeri. Kad sam se krstio, postao sam vjernik. Gospodine Bandiću, ako selite na Pantovčak, hoćete li u svome uredu imati raspela? Apsolutno, ne samo raspelo, nego ću imati i posebnu prostoriju za obrede, multikonfesionalnu prostoriju za sve obrede. Taj bivši ambiciozni član Saveza komunista Jugoslavije danas se prikazuje kao veliki vjernik od rođenja, što znači da je ili vjeru jedno vrijeme prešućivao ili je drugovima lagao. Neka Bog prosvijetli pamet ovom narodu i neka glasuju za hrabrog čovjeka, čovjeka koji ima svoje ja, koji je samosvjestan i ponosan na ono što jeste, a to je Milan Bandić. Biti cool, to znači biti frajer, nekoga istući. Pa koje žene vole šonju? Jer vole žene šonju? Jer vole frajera, fakina, koji za sebe ima najmanje 5 do 10 tuča. I to sa teškim ozljedama moguće, da je veća šljiva. A znate što mene veseli? Mene veseli moj katolički materin pošteni odgoj. Imam toliko ljubavi za izvoz. Gospodin Bandić, vi očekujete da će, kada se obrade ostali rezultati, da ćete dobiti još jednog vijećnika, formirati vlast, je li tako, ako sam shvatio? Ja mislim, Bago, da je tebi ispalo nešto danas, da ti fali jedan stalno. Fali ti jedan, ali sutra ćeš imati dva. Ja njegovu svaku reakciju, ali svaku, i kad je ugodno pitanje i kad je neugodno, interpretiram kao bahatost, kao maksimalnu bahatost. Jer, na primjer, gospodin Bandić kaže, ja samo delam. To za razliku od nas drugih. I drugi ljudi samo delaju, samo od toga nemaju tolike koriste. Tri temeljna stupa su mog odgoja. Mama, Franjevci i škola. A puštenju u pogon jednog niskopodnog tramvaja, ako se ne varam, prekjučer psovali i Boga i majku onima koji su protiv. Da. Ukoliko ima s tim koje se ispriča svima. A pozivam ga neka donese traku gdje se ja to rekao i objavi, ja ću ispričati Zagrepčanima i njegovim roditeljima. Zašto vi ovdje demonstrirate toliko bahatost, to mi nije jasno? Pa dobro, ja mogu samo ponoviti ono što sam napisao i to je za svake riječi, svakog zareza. Ja sam bio 2 metra ispred gospodina Bandića, kao i svaki tjedan, zadnja 4 mjeseca. Od kad pratim Zet, bio sam napušten u tom tramvaju u petak u 7:30 i sve sam čuo. I više sam razvijem baš zbog toga što je sad gospodin Bandić rekao, ja sam 2 puta glasao na izborima za njega i pripadnik sam te opcije. Tako me majka odgojila. Gospodin Bandić će učiniti šta hoće jer mu mi to dozvoljavamo. Ono što je najgore da ima puno ljudi koji misle da to nije u redu, da je on bahat, da on prezire sudove ovog građanstva koje tu još postoji, ali šute. I to mu je dalo krila da nas zapravo s ovakvim prezirom tretira i meni se čini da to što on si to sve dozvoljava ne govori mnogo o njegovim vrlinama, ali govori mnogo o našim manama. Ja sam fino odgojen čovjek. Majka me odgojila ispod katoličke kotule, kao vjernika. Gospodine Bandić, o kome biste za prošlu godinu, da ste vi u mogućnosti, dali Nobelovu nagradu za mir? Kome bi dao Nobelovu nagradu za mir? Ne znam na koga mislite, u Hrvatskoj ili van? U cijelom svijetu. Ko mislite da je za prošlu godinu, recimo, zaslužio Nobelovu nagradu za mir? Pa, ja mislim svakako onaj čovjek koji je u svijetu izmislio ili je na tragu da izmisli neki lijek protiv obake bolesti. Ja bi mu Nobelovu nagradu za mir dao sigurno. Sigurno ne bi političaru. Ja kao vjernik živim kršćanska načela i živim ljudska načela. Nemam nikakvih problema sa novcima, imam samo problema da kao razuman čovjek vodim računa o tome da živimo u vremenu gdje ljudi jedva krpaju s kraja s krajem. Milan Bandić je do 3. siječnja na oglašavanje na televizijama, dakle i u tiskovinama, potrošio 9.589.142,60 kuna. Još jednom napomene da se ovo odnosi samo na televizije i na tiskovine koje su bile uključene u praćenje, a da treba dakle uzeti u obzir da cjelokupna kampanja košta i još dodatno više. Dakle, vidljivo je da je Milan Bandić prijavio nešto malo manje od 7 milijuna prikupljenih
donacija, a dakle prema našim izračunima potrošio je najmanje preko 9,5 milijuna, a dakle treba još uračunati i dodatne troškove koje je imao u kampanji. Između 5 i 7 milijuna kuna. To će biti na koncu, to je moja procjena, ne više. Ja realno govorim i znam što, o čemu govorim. Pa evo, gospodinu Bandiću samo poručujem, našem gradonačelniku, da ima puno neistina o ovome što govori. Mislim da je jasno da je Milan Bandić čovjek, vjernik, domoljub, kako on sam kaže, bogoljub, čovjekoljub i domoljub. Milan Bandić je pobornik socijalnog nauka Katoličke crkve, ali i socijaldemokracije. On je socijaldemokrat na djelu. Gospodin Bandić nezadovoljan mojim odgovorom, odnosno misleći da ja sam vjerojatno namjerno prešutila neke po njemu važne i relevantne podatke, me je na jedan vulgaran, da kažem, vrlo primitivan način izvrijeđao. Prvo, ja sam odgojen, tri temeljna stupa su mog odgoja. Mama, Franjevci i škola. Društvo Hrvatska žena je humanitarna udruga koja zahvaljuje gospodinu Milanu Bandiću na svesrdnoj pomoći, posebno obiteljima s četvero i više djece. Na njega smo se jedinog mogli osloniti. Posljednjih 5 godina vlada nam nije dala niti jednu kunu, a gospodin Bandić nas je uvijek pomagao. Iz tih razloga ga podupiremo kao jednu super senzibilnu osobu na ljudske nevolje. To je nešto iznimno što mi zaista se mogu reći da se zaista rijetko susretnemo. Želimo mu svako dobro i da uspije i da Hrvatsku državu uredi upravo onako kako pomaže sirotinji, jer smo svi ljudi jednaki. Grad Zagreb, ja sam 2000. godine naslijedio Grad Zagreb. Ja sam čovjek akcije, čovjek koji je sa ljudima ovoga grada napravio to što je napravio. Gospodine Bandić, evo vjernik ste. Kako biste kao vjernik sročili molitvu za domovinu, molitvu za Hrvatsku, s obzirom na stanje evo, u koju, ako postanete predsjednik, ćete preuzeti? Kako bi sročio? Molitvu. Molitvu za domovinu, za Hrvatsku. O če naš bi je zamolio? Nimalo vjernički ne zvuči podatak da se gradonačelnik svojedobno fiktivno razveo, navodno kako bi supruga uspjela otkupiti stan. Razveo se da bi kupio 2 društvena stana. I treće, obrušio se na intimu mog doma. Dajte mi reći ovako, dokle će Zagreb financirati Dinamo? Ti si provokator. Ti si mučki provokator. Vi kažete da negdje grad oko 25 milijuna kuna godišnje daje za Dinamo. Ma nabijem te na kurac. Kako gledate na to da se čelnici kluba razmeću sa milijunima? Proklet bio! Proklet bio na Božić 2010. A građani Zagreba njihovom stadionu na kojem oni igraju daju 25 milijuna kuna. Dinamo dobije između 22 i 25 milijuna kuna godišnje. Otkud ta potreba da mazohistički tako sami lupamo po sebi, jer lupamo sami jer smo vas izabrali, vi im dajete novce, a oni se razmeću tim novcem? Ti si jedan pokvareni lažov, monstrum. Kada ste govorili da ste do sada dijelili šakom i kapom, jeste li pri tome mislili i na Dinamov stadion? Samo u vašeg mandata, vaš mandat je isto, istina Bog, dosta dug, traje 10 godina, odnosno 11, na taj stadion je utrošeno otprilike oko 300 milijuna kuna. Jeste li pri tome mislili na Dinamov stadion? Ma nabijem te na kurac. I Dinamo institucije, i svi športski zagrebački klubovi, svidio se vama Dinamo i njegov znak kao zaštitni simbol Hrvatske ovoga grada ili ne? I dok ja budem gradonačelnik, Dinamo i svi ostali klubovi će biti financirani po kriterijima vrhunskog športa. Da već i sama pomisao na Dinamov stadion izaziva gnjev. Prema nekim izračunima u njega je utrošeno više od 100 milijuna eura. Ma nabijem te na kurac. I ovaj YouTube nabijem isto na kurac. On je knjiški čovjek. On nikad u životu ništa ozbiljno nije radio. Gospodin Bandić misli da je jedino važno ono što on radi. Iza mene je ostalo puno knjiga, kao knjiškog čovjeka, on valjda misli da knjige ne vrijede ništa. A nikad u životu ništa nije radio osim što je bio profesor. Gospodin Bandić, želite biti predsjednikom Republike, a mnogi vam spočitavaju da ne znate se ni na engleski predstaviti. Mr. Bandić, excuse me, what are you wearing tonight? Okay. What are you wearing tonight? Yes. Sorry? Yes. What are you wearing tonight? Yeah. You understand me? I compliment your clothes and ask you what are you wearing tonight? Croatia, speaking. You don't speak English? Speaking Croatia. Oh, I'm sorry. Thank you.
Ja da sam imao prioritet učiti engleski jezik, obilazeći Kozar i Boki puteve, onda bi naučio engleski jezik. Za 6 mjeseci se engleski jezik dobro nauči. Vi znate da je crkva se stoljećima zalagala za ukidanje latinskog. Da smo se borili protiv mađarskog i protiv njemačkog. A šta vi mislite da bi hrvatski predsjednik trebao biti premijer engleske ili prevoditelj engleskog, profesor engleskog? Zanima me, zašto u vašoj službenoj biografiji tvrdite da znate engleski jezik? Oni koji zagovaraju crvenu Hrvatsku, oni zagovaraju Hrvatsku bez Boga, a bez Boga nema Hrvatske. Neko jednu ogromnu istinu. Ja mislim da je to jača poruka nego da ja govorim 8 dana kada izlazi iz usta prvog čovjeka Franjevaca ove zemlje. Gospodine Bandić, ovo vikend prije izbora sastali ste se s nadbiskupom Bozanićem. Imate li podršku Katoličke crkve? Pa ja po onome što se na terenu događa, mislim da mi neće biti minus to što sam cijeli svoj život od obitelji, bogoljublja, čovjekoljublja i domoljublja činio svih ovih 19 godina. Mislim da će to ljudi honorirati, pa i duhovni pastiri ove zemlje. Prvo priznanje Republici Hrvatskoj nije dao agnosticizam, nego katolicizam. Nema istinske pravde bez blagoslova križa gospodina našega Isusa Krista. Nema ni svjetla među ljudima bez onog svjetla koji prosvjetljuje svakog čovjeka, a to svjetlo jest Isus Krist. Svako carstvo koje je građeno bez križa Kristova urušilo se samo u sebi kad tad. Za ovakvu delikatnu situaciju u Hrvatskoj, uzimajući u obzir sve aspekte, pa i činjenicu da ni jedan čovjek nije bez grijeha, kao katolički svećenik stajem na stranu onog predsjedničkog kandidata koji vjeruje u osobu Isusa Krista. Neka križ Kristov blagoslovi našu domovinu, a posebno sve živuće i pokojne žrtve obrambenog domovinskog rata. Pa znam kad smeta ljude podrška Katoličke crkve Milanu Bandiću. Milan Bandić je prvi i jedini zagrebački gradonačelnik koji je izabran po načelima neposredne demokracije. Gradonačelnik koji je više puta biran u demokratskom okružju u raznim modelima. I zbog toga, po mojem sudu, čitava pripovijest o Milanu Bandiću je osnovi pripovijest o političkoj kulturi Zagrepčana i Zagrepčanki. Sve drugo su, po mojem sudu, drugorazredni detalji.